svakako danas ćemo čuti niz zanimljivih stvari. Gospođa Mirta Blažević pisala je zaista jednim jako jednostavnim jezikom. Svi od nas, općina Matulji zapravo evo ima uglavnom privatne objekte sa okućnicama, svi od nas imamo vrtove, tako da imat ćemo prilike kroz njenu knjigu upoznati se sa mogućnošću da u vlastitom vrtu uzgojimo eko proizvode i da svi skupa zdravije živimo. Pripremajući knjigu Mirtinu Zdravlje iz vlastitog vrta, mogu vam reći da sam dosta toga naučio i ostao sam pomalo iznenađen. Zapravo, kad čovjek vidi lijepo uređen vrt, onda mu je ugodno i misli da je to samo po sebi, dar s neba. Međutim, nije baš tako. Oko vrta se treba dosta mučiti, dosta vrtiti, ali onaj konačni rezultat, kad vidite što je u vrtu, koliko je to ukusno, koliko je to dobro kad uberete iz vlastitog vrta, je jedno zadovoljstvo koje se zapravo ne da ničim platiti. Evo, gospođa Mirta je napravila ovu knjigu. Unutra ima puno lijepih ilustracija, uglavnom onoga što u dobrom, zdravom vrtu raste, ali ja bih htio vas upozoriti na dvije stvari. Ovo je zapravo druga knjiga. Prva knjiga je bila Okućnica i vrt od proljeća do zime, kroz 12 mjeseci godišnje, za one koji imaju okućnicu, ali se ne bave uzgojem poljoprivrednih proizvoda, nego zapravo se bave uzgojem ukrasnog bilja u vrtovima, na svojim okućnicama i tako dalje. Ovo je zapravo nekako uz trendu ove današnje situacije s koronom, kad je negdje od proljeća ove godine započela frka i kad su naši mali OPG-ovi napokon počeli malo lakše recimo disati i dolaziti do potencijalnih kupaca. A ova knjiga je poziv svakome onome koji ima, 20, 50, 100 kvadrata okućnice koju može pretvoriti u vrt, da to možda i učini.